Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli na kanal Just Kate Bake i dobrodošli u jedan brzi video recept za ovu prelijepu dekorativnu božićnu jestivu jelku. Možete je raditi i kao slanu i kao slatku varijantu. Ja ovdje imam slanu sa sirom, parmezanom, ružmarinom. Vi da kako možete i tijesto i nadjev prilagoditi sebi i za neku slatku varijantu samo dodajte malo više šećera, vanilin šećer i limunovu koricu. Od sastojaka će vam biti potrebno da kako brašno, tu je ovaj omega mix koji mu daje poseban okus i aromu. Najprije sam pomiješala suhe sastojke, u 320 g brašna sam dodala jedan instant kvasac, pola kašikice soli i pola kašikice šećera. Pomiješam suhe sastojke, izručim ih u mikser, zatim tome dodam dvije jušne žlice ovoga omega miksa. Omega miks sadrži sjemenke suncokreta, lana, susama i čije. Dodam tome vrhnje, mlako, mlijeko i zamijesim onako klasično, fino, mekano tijesto. Tu ide također i 50 ml ulja. Ja sam koristila maslinovo, vi možete i suncokretovo. U svakom slučaju sve ću vam sastojke navesti kao i uvijek u opisu videa. Nakon što je tijesto zamiješano, pokrijem ga i ostavim nekih sat vremena na toplom mjestu da naraste. A nakon što je naraslo jednom, premijesim ga i pustim da naraste i drugi put. Na taj način dobijete uvijek ljepše i podatnije tijesto. Sada tijesto istresem na pobrašnjenu podlogu, razvaljam. Ja sam ovdje iz ove mjere tijesta dobila otprilike nekakvih 25 komada. Vidjet ćete, rezala sam ga onako na nekakve kvadratiće. Vi možete naravno, ukoliko želite više, raditi i duplu mjeru. I sada punite po želji, ja sam ovdje imala kačkavalj, on je stvarno odličan jer se onako jako lijepo razvlači i topi. Možete gaudu, možete kombinaciju kulena, šunke, sira ili kao što sam rekla i neki slatki nadjev. U svakom slučaju sada svaki ovaj kvadratić uzmem i oblikujem kao malu buhtlicu i slažem na pek papir koji sam stavila u već tamo pripremljen pleh. Nakon što ste oblikovali vašu jelkicu, premažite je umućenim jajetom, još jednom obilno pospite omega miksom i zatim ide u prethodno zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva nekih 10 minuta dok onako lijepo ne porumeni. Lijepo mirisna i rumena, premažite je maslinovim uljem ili ako više volite možete i otopljenim maslacem. Naravno možete je servirati ovako na nekoj dasci, samo je skliznete sa pek papira i prije nego što ukrasite gricnite ovaj
komadić otopljenog sira. Ja sam ovdje za dekoraciju koristila ružmarin, nasjeckane masline. Jako bi se lijepo ovdje u dekoraciju uklopile sjemenke nara, jer one su crvene i jelka bi izgledala kao da je okićena crvenim kuglicama. I ovdje se ne vidi u videu, iz nekog razloga, ne znam, prekinulo mi se snimanje, ali obilno sam ga posula ribanim parmezanom, tako da djeluje kao da je snijeg. Možete, naravno, ako je slatka varijanta, šećerom u prahu. I to je to. Preostaje samo da uživate vi i vaši ukućani u ovoj predivnoj, predivnoj delikatesi. Onako topla, mirisna i prava blagdanska. Puno vas volim i do gledanja!